Glava 8. A Isus otide na goru Maslinsku. A ujutro opet dođe u crkvu i sav narod iđaše k njemu i sjedavši učaše ih. A književnici i farizeji dovedoše k njemu ženu uhvaćenu u preljubi i postaviše je na srijedu. Rekoše mu, učitelju, ova je žena uhvaćena sad u preljubi. A Mojsije nam u zakonu zapovjedi da takove kamenjem ubijamo. A ti šta veliš? Ovo pak rekoše kušajući ga da bi ga imali zašto okriviti. A Isus saže se dolje i pisaše prstom po zemlji ne gledajući na njih. A kad ga jednako pitahu, ispravi se i reče im. Koji je među vama bez grijeha, neka najprije baci kamen na nju. Pa se opet saže dolje i pisaše po zemlji. A kad oni to čuše i pokarani budući, od svoje savjesti izlažahu jedan za drugim, počevši od starješina do posljednjih. I osta Isus sam i žena stojeći na srijedi. A kad se Isus ispravi i ne vidjevši ni jednoga do samu ženu, reče joj. Ženo, gdje su oni što te tužahu? Ni jedan te ne osudi. A ona reče, ni jedan, gospode. A Isus joj reče, ni ja te ne osuđujem. I do not condemn you either. Idi i ocele više ne griješi. Isus im pak opet reče, ja sam vidjelo svijetu, koji ide za mnom neće hoditi po tami, nego će imati vidjelo života. Tada mu rekoše farizeji, ti sam za sebe svjedočiš, svjedočanstvo tvoje nije istinito. Isus odgovori i reče im, ako ja svjedočim sam za sebe, istinito je svjedočanstvo moje, jer znam otkuda dođoh i kuda idem, a vi ne znate otkuda dolazim i kuda idem. Vi sudite po tijelu, a ja ne sudim nikome. I ako sudim ja, sud je moj prav, jer nijesam sam, nego ja i otac koji me posla. A i u zakonu vašemu stoji napisano da je svjedočanstvo dvojice ljudi istinito. Ja sam koji svjedočim sam za sebe i svjedoči za mene otac koji me posla. Tada mu govorahu, gdje je otac tvoj? Isus odgovori, ni mene znate, ni oca mojega. Kad biste znali mene, znali biste i oca mojega. Ove riječi reče Isus kod hazne Božje kad učaše u crkvi i nikoga ne uhvati jer još ne bješe došao čas njegov. A Isus im opet reče, ja idem i tražit ćete me i pomrijet ćete u svojemu grijehu. Kud ja idem, vi ne možete doći. Tada rekoše Židovi, da se neće sam ubiti što govori kud ja idem, vi ne možete doći. I reče im, vi ste od nižih, ja sam od viših, vi ste od ovoga svijeta, ja nisam od ovoga svijeta.
Tako vam kazah da ćete pomrijeti u grijesima svojim, jer ako ne uzvjerujete da sam ja, pomrijet ćete u grijesima svojim. Tada mu govorahu, ko si ti? I reče im Isus, početak kako vam i kažem. Mnogo imam za vas govoriti i suditi, ali onaj koji me posla istinit je i ja ono govorim svijetu što čuh od njega. Ne razumješe dakle da im govoraše za oca. A Isus im reče, kad podignete sina čovječijega, onda ćete doznati da sam ja i da ništa sam od sebe ne činim, nego kako me nauči otac moj, onako govorim. I onaj koji me posla sa mnom je. Ne ostavi otac mene sama, jer ja svakda činim što je njemu ugodno. Kad ovo govoraše, mnogi ga vjerovaše. Tada Isus govoraše onim židovima koji mu vjerovaše. Ako vi ostanete na mojoj besjedi, zaista ćete biti učenici moji. I poznaćete istinu i istina će vas izbaviti. Odgovoriše i rekoše mu, mi smo sjeme Abramovo i nikome nijesmo robovali nikad. Kako ti govoriš da ćemo se izbaviti? Isus im odgovori, zaista, zaista vam kažem da je svaki koji čini grijeh, rob grijehu. A rob ne ostaje u kući u vijek, sin ostaje u vijek. Ako vas dakle sin izbavi, zaista ćete biti izbavljeni. Znam da ste sjeme Abramovo, ali gledate da me ubijete i moja besjeda ne može u vas da stane. Ja govorim što vidjeh od oca svojega i vi tako činite što vidjeste od oca svojega. Odgovoriše i rekoše mu, otac je naš Abram, Isus im reče. Kad biste vi bili djeca Abramova, činili biste djela Abramova. A sad gledate mene da ubijete čovjeka koji vam istinu kazah koju čuh od Boga. Tako Abram nije činio. Vi činite djela oca svojega. Tada mu rekoše, mi nijesmo rođeni u bludu, jednoga oca imamo Boga. A Isus im reče, kad bi Bog bio vaš otac, ljubili biste mene, jer ja od Boga iziđoh i dođoh, jer ne dođoh sam od sebe, nego me on posla. Zašto ne razumijete govora mojega? Jer ne možete riječi mojih da slušate. Vaš je otac đavo i slasti oca svojega hoćete da činite. On je krvnik ljudski od početka i ne stoji na istini, jer nema istine u njemu kad govori laž, svoje govori, jer je laža i otac laži. A meni ne vjerujete jer ja istinu govorim. Koji me od vas kori za grijeh? Ako li istinu govorim, zašto mi ne vjerujete? Ko je od Boga riječi Božje sluša? Zato vi ne slušate jer nijeste od Boga. Tada odgovoriše židovi i rekoše mu, ne govorimo li mi pravo da si ti Samarjanin i da je đavo u tebi? Isus odgovori, u meni đavola nema, nego poštujem oca svojega, a vi mene sramotite. A ja ne tražim slave svoje, ima koji traži i sudi. Zaista, zaista vam kažem, ko održi riječ moju neće vidjeti smrt do vijeka. Tada mu rekuše židovi, sada vidjesmo da je đavo u tebi. Abram umrije i proroci, a ti govoriš ko održi riječ moju neće okusiti smrti do vijeka. E da li si ti veći od oca našega Abrama koji umrije? I proroci pomriješe. Kim se ti sam gradiš? Isus odgovori, ako se ja sam slavim, slava je moja ništa. Otac je moj koji me slavi, za kojega vi govorite da je vaš Bog. I ne poznajete ga, a ja ga znam. I ako rečem da ga ne znam, bit ću laža kao vi, nego ga znam i riječ njegovu držim. Abram, otac vaš, bio je rad da vidi dan moj i vidje i obradova se. Tada mu rekoše židovi, još ti nema 50 godina i Abrama li si vidio? A Isus im reče, zaista, zaista vam kažem. Ja sam
prije nego se Abram rodio. Tada uzeše kamenje da bace nanj a Isus se sakri i iziđe iz crkve, prošavši između njih i otide tako.